ja sam mislio da je veleposlanstvo, odnosno to rezidencija bila veleposlanika, da je to čuvan objekt u Hrvatskoj, to je tako, tako da mislim da se to u Zagrebu ne bi dogodilo, da bi hrvatski organi to spriječili, sigurno. To vam je odgovor. Pa rekao sam što mislim o tome. A što se tiče ambasadora, on je službenik Hrvatske države i sluga hrvatskih manjina gdje god ih ima, ne, pa tako i tamo. I u skladu s tim se treba nekako i ponašati i prilagoditi.